Dobar vam dan, dobrodošli u još jednu emisiju Bez ograda. Ovog puta govorimo o poljoprivredi, inovacijama u poljoprivredi, proizvodima, zaštiti porijekla proizvoda, posebno kada je riječ o ulasku Hrvatske u Europsku uniju, a o tome svemu više znaju moji gosti, a to su danas Silvana Svilar, koordinatorica projekta AgroArke, udruga inovatora Hrvatske. Dobar vam dan, dobrodošli. I Zoran Starešina, savjetnik za poduzetništvo u Hrvatskom poljoprivrednom zadružnom savezu. Dobar vam dan. Dobar dan. Gospođo Svilar, čeka nas AgroArka 2013. koja će ovog ljeta okupiti 300-tinjak inovatora iz cijele Hrvatske, ali i 10-ak stranih zemalja. Što ćemo sve moći vidjeti i saznati na AgroArki? Evo, velika mi je čast da mogu najaviti, znači u Biogradu na moru ove godine prvi puta dolazimo sa jednim međunarodnim sajmom koji je do sada 5 godina uspješno bio u gradu Slatini. Evo sad se prvi put selimo prema moru. Znači radi se o sajmu inovacija u poljoprivredi i prehrambenoj industriji. Do sadašnjih godina smo okupljali oko 300-tinjak znači inovatora na takvome sajmu. To očekujemo i ove godine. Domaćin znači sajma je Biograd na moru. Sama manifestacija sajma se održava u osnovnoj školi u Biogradu. Za sad postoji već veliki interes za sami sajam. Trenutno se prijavilo oko 10-ak stranih zemalja koje nas inače prate kroz naše projekte i programe, jer Udruga inovatora Hrvatska je članica Svjetske asocijacije inovatora i kroz tu Svjetsku asocijaciju inovatora nam dolaze i te strane zemlje. Moramo reći da se te strane zemlje predstavljaju sa svojim znanstvenim institutima i svojim dostignućima i tehnološkim uspjesima u okviru instituta. Koje su to zemlje i koje su zapravo najuspješnije kad je riječ o inovacijama u poljoprivredi i prehrambenoj industriji? Pa svakako su možda najuspješnije što se tiče brojčanog broja, znači inovatora koji dolaze kod nas. To su predstavnici Rusije, oni dolaze sa znanstvenog instituta. Isto tako Ministarstvo znanosti Rumunjske također ima jedan odjel za inovacije gdje uvijek predstavlja kvalitetne svoje inovativne projekte i u poljoprivredi i u prehrambenoj industriji. Tu nam dolazi susjedna Slovenija, Bosna, Srbija, dolaze nam Mađari. Inače, predsjednik Svjetske asocijacije Mađar, pa onda znači oko njega se i okuplja veliki broj inovatora. Oni su možda više zastupljeni nekako taj dio prehrambene industrije. Dolaze nam tradicionalno Česi, dolaze nam Poljaci, ove godine u dosta velikom broju. Kažem, ali evo sve su to ili neki instituti ili neki istraživački centri u njihovim državama. Njihovim zemljama. Gospodine Starešina, kako stoje zapravo stvari u Hrvatskom poljoprivrednom zadružnom savezu, odnosno koliko ima zadruga u Hrvatskoj, jesu li samo dovoljno povezale, jesu li dovoljno zapravo spremne za izlazak na to tržište koje nas sada čeka? Pa, uputili ste mi škakljivo pitanje. Nikad nije dovoljno i uvijek može bolje. Dakle, u Hrvatskoj postoji oko 1300 zadruga, od čega nekih 60% su poljoprivredne zadruge. I tu ne možemo govoriti o inovativnosti u pristupu proizvodnji, s obzirom da se tu radi uglavnom o zadrugama koje se bave tradicionalnom proizvodnjom na ruralnom području i one zastupaju neke druge interese lokalnog stanovništva. Dakle, to su zadruge koje zastupaju lokalnu sredinu više nego svoj proizvod. A što se tiče zastupljenosti zadrugarstva i takvog oblika u proizvodnji u Hrvatskoj, mislim da je, zadrugarstvo je jedan oblik koji je dosta premalo, recimo, cijenjen prema ostalim oblicima poslovanja, prema obrtništvu i prema trgovačkim društvima, a s druge strane, kad se traže sredstva od Europske unije, onda se traži udruživanje i partnerstvo, a mi to u zadrugarstvu nudimo na jednoj demokratskoj razini, dakle jedan čovjek, jedan glas, demokratsko odlučivanje i jedan interesantan i nikad do kraja razvijen zapravo proces niti u Hrvatskoj, a i u svijetu je još u razvoju. Jel znate li i jedan dobar slučaj koji bi recimo mogao pokazati kako uspješno povezati inovaciju, tehnologiju, znanost i proizvodnju na terenu, riječ je o hrani ili prehrambenoj industriji? Postoji li uopće takav dobar primjer u Hrvatskoj? Gledajte, malo je nezgodno razgovarati o tome, jer onda nekoga bi morali
staviti ispred ostalih. Radi se na tome, radi se na više projekata, projektna dokumentacija je u tijeku i mislim da ćemo u sljedećem razdoblju moći pokazati nešto, a sada isticati nekoga ispred ostalih, ja se stvarno ne bi usudio. Ako mi dozvolite, evo ja bi ipak se usudila, jer ipak je to najava jednog sajma, na taj način ću možda i potaknuti druga obiteljska gospodarstva da se pojave. Nama će se pokazati udruga Poljičkog soparnika koji je znači zaštićen, on je zaštićen oznakom izvornog geografskog porijekla, znači on je prošao kompletnu proceduru, on već ima jedan certifikat, ovih dana će dobiti certifikat Evropske unije. A zgodan je podatak da od onoga trenutka kad su oni krenuli u samu realizaciju, znači te zaštite, oni su pokrenuli proizvođače soparnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji i u ovome trenutku je oko 30-ak OPG-a, znači malih obiteljskih gospodarstava uključeno u tu proizvodnju i neki prosjek je otprilike da je po 3 ljudi zaposleno u svakom OPG-u, što možemo reći unazad zadnje 3 do 4 godine koliko je trajala ta cijela procedura je znači negdje oko koliko 90-ak znači ljudi našlo svoje radno mjesto, što je u ovim trenucima mislimo za Hrvatsku jako veliki podatak. I ujedno će i predsjednik te udruge imati jedno predavanje na samoj Agroarci vezano kao primjer dobre prakse, znači ipak uz uloženi trud i koji je možda dugotran i tako, u konačnici ipak dobivamo pozitivne rezultate koje nas jako vesele. Spomenuli ste samo zaštitu, kako stoje zapravo ti naši autohtoni proizvodi kad je riječ o zaštiti geografskog porijekla? Mislim da smo uspjeli do sada samo 10-ak naših autohtonih proizvoda zaštititi kad je riječ o izlasku na europsko tržište. Mislim da je to problem dosta lokalnog razumijevanja stvari, znate, i da ljudi se baziraju na svom proizvodu, kao što se recimo pčelar bazira na svom medu umjesto na svojoj paši i tako. Dakle, ima tu nekih stvari koje mi moramo još srediti sami među sobom, ali nama nije problem i niko nam neće priječiti u budućnosti registrirati autohtonost našeg proizvoda, bilo po geografskoj ili tehnološkoj liniji. Dakle, mi ćemo moći to ostvarivati i sada kad smo u Europskoj uniji. To što mi neke stvari nismo do sada napravili, mislim da nam neće biti prepreka u daljnjem radu. Kako stoji zapravo stvari kad je riječ o zadrugarstvu i o tim malim obiteljskim gospodarstvima? Što se bitno i je li se nešto bitno promijenilo ulaskom u Europsku uniju? Postoje li neki fondovi? Sami ste spomenuli da postoje neki projekti. Koliko je takvih projekata i koliko bi se zapravo tu moglo izvući sredstava iz Europske unije? Zadrugarstvo zahtijeva poseban način razmišljanja o poslu. I zadrugarstvo nije, ne možeš ući i osnovati zadrugu i tražiti da ti fond da novce. Dakle, ti moraš ostvariti neke preduvjete da bi dobio ta sredstva. Da bi ih pak dobio, to mora funkcionirati kako treba. Mi moramo se naučiti da neke stvari ne idu samo temeljem papira, temeljem dokumenta koji će se negdje predati i da će se dobiti to kao nekakva mana s neba, nego mi moramo raditi na izradi projekata, utemeljiti svoje ideje i napraviti prave zahtjeve. Koliko u tome može pomoći poljoprivredni zadružni savez? Puno. Gotovo 80% posla oko usmjeravanja ljudi, a dio i oko izrade kompletne dokumentacije možemo pomoći. I evo za kraj, dakle, Agroarka ove godine okuplja inovatore, ali pretpostavljam da će se tamo moći i vidjeti dio onog asortimana proizvoda prehrambene industrije, onog što se proizvodi u Hrvatskoj. Što biste vi izdvojili kao zapravo vrhunske hrvatske proizvode koje bi možda trebali više predstaviti i promovirati u svijetu? U pravu ste, znači mala obiteljska gospodarstva u onome trenutku, znači kad dolaze naš sajam, oni su malo skeptični da li je taj njihov proizvod uopće inovacija.
Puno puta se desi da ljudi iz obiteljskih gospodarstva i naprave inovaciju, a da nisu ni svjesni da je ta inovacija. Zato kroz taj naš sajam mi želimo promovirati ama baš sve ono što oni donesu, znači na svoj izložbeni prostor, ali isto tako dajemo mogućnost onim proizvodima koji se izdignu, znači iz mnoštva tih proizvoda prehrambenih koji će se tamo predstaviti, da ih naš ocjenjivački sud ocijeni i da ih nagradi, jer 30% znači svih predstavljenih inovacija će biti nagrađeno. Imamo ocjenjivački sud koji je sastavljen od stručnjaka, to su stručnjaci sa sveučilišta u Zadru, sa veleučilišta u Kninu, znači stručnjaci koji obuhvaćaju područje i prehrambene industrije i poljoprivrede i strojarstva, elektrotehnike, znači jer tu je vezano i za mehanizaciju i za neke pomoćne strojeve koje se koriste znači u poljoprivredi i tako. Mi smo uvjereni da će sami sajam pratiti bogati program prateći, što je zanimljivo za posjetitelje koji vole da sve nešto probaju, da li će to biti smokvenjak koji evo recimo za ono podneblje dosta zgodan i ljudi ga sad već prave na drugačije načine, već su to inačice smokvenjaka, to nije onaj kao smo jeli kao što su jele naše bake. U nekim pregovorima smo sa ugostiteljskim školama da bi se napravilo malo natjecanje kuhara, znači srednjoškolaca koje bi pripremali jela kako su jele naše bake, ali na jedan inovativan način. Jer mi moramo znati da u inovaciju spada i ona kreacija koja je na tanjuru, da inovacija nije samo tehnički oblik, da u inovacija spada i dizajn toga tanjura, da sva ona kreativnost koju je učenik znači unio u svoje predstavljanje toga proizvoda, da se mora vidjeti. Evo, hvala vam puno. Bili su ovo Zoran Starešina, savjetnik za poduzetništvo u Hrvatskom poljoprivrednom zadružnom savezu, i Silvana Svilar, koordinacija projekta Agro Arke, koja se održava još jednom u Biogradu. Na moru od 30. kolovoza do 1. rujna u osnovnoj školi. Evo, bila je ovo još jedna emisija Bez ograde. Hvala vam što ste bili s nama. Ako ste u Biogradu, prošećite, sigurno će biti zanimljivo vidjeti koji su to inovativni proizvodi koji mogu proizvesti naša obiteljska gospodarstva i zadruge, a naravno i koje su to inovacije koje dolaze iz svijeta. Hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se i dalje na programu televizije 24 sata.